Dobar dan. Evo, poštovane kolegice i kolege, nakon sjednice predsjedništva izjavu daje predsjednik Andrej Plenković. Izvolite. Hvala lijepo, Zoltane. Dobro večer. Evo, održali smo redovitu sjednicu predsjedništva nacionalnog vijeća, raspravili niz aktualnih političkih tema, koje su naravno u interesu i javnosti i političkih zbivanja u Saboru, u Vladi, pa bih izdvojio najbitnije. Prvo, referirali smo se na prošlo tjedna politička zbivanja, koja su bila karakterizirana i prvim odlaskom na Banovinu našeg novog potpredsjednika Vlade i ministra graditeljstva zaduženog za obnovu, gospodina Bačića, puštanje u javno savjetovanje novog zakona o obnovi koji apsorbira i Središnji državni ured za stambeno zbrinjavanje i obnovu i Fond za obnovu grada Zagreba, pojednostavljene procedure, zakon o javnom savjetovanju. Očekujemo sve eventualne korisne sugestije od zainteresirane javnosti kako bismo onda dovršili proceduru i već idućega tjedna uputili zakon na usvajanje u Hrvatski sabor u hitnoj proceduri. Ono što smo također raspravili je ova velika eurokonferencija koja je bila prošlog tjedna, dva povjerenika, Dobrovski i Gentiloni, prvi čovjek Europskog stabilizacijskog mehanizma Gramenja, sve ekonomske aspekte vezane za članstvo Hrvatske u europodručju. Činjenica će rast u 2022. biti oko 6%, napori koje smo uložili i u mjerama koje su imale antiinflacijski karakter, dakle 3,6 milijardi eura, zadržana inflacija na 10,8% prema podacima DZS-a, a u kontekstu zadnjih 6 godina vremenima niske inflacije osigurali da plaće narastu za 30%, da ne govorim o svim drugim aspektima, nikad više zaposlenosti, nikad manje nezaposlenosti u Hrvatskoj. Razgovarali smo i o prijedlogu zakona o pomorskom dobru, izvijestio nas je potpredsjednik Butković o raspravi u Hrvatskom saboru, gdje je nastojao pojasniti te navodne nedoumice koje je oporba stavila u političku arenu kao u komunikacijskom smislu i očekujemo da se taj zakon u drugom čitanju usvoji. Naravno, ne postoje nikakve skrivene namjere o tome da bilo ko ograničava pristup plažama ili pomorskom dobru tih starih 6 metara koji su neotuđivi i koji su javno dobro. Razgovarali smo i o pozitivnom aspektu, a to je da je Borjana Krišto postala predsjedateljica vijeća ministara. Zadovoljni smo s time. Ja sam je pozvao da dođe u prvi službeni posjet inozemstvu u Zagreb, to će se dogoditi sredinom veljače. Veselimo se na određeni način unapređenju odnosa sa Bosnom i Hercegovinom. Razgovarali smo i o današnjim odlukama vezanim za cijene naftnih derivata. Podsjećam da bi sve te cijene bile skuplje da nema vladinih mjera koje cijelo vrijeme držimo i time omogućujemo našim građanima, kao što smo regulirali cijenu plina i cijenu struje i naftne derivate, i omogućujemo da standard tijekom ovih jesenskih i zimskih mjeseci ne bude ni na koji način ugrožen. To je što se tiče onih najbitnijih stvari. Bila je tu i ona interpelacija o obnovi, to je potpredsjednik Bačić iskoristio za predčitanje novog zakona o obnovi, što je također dobro. Sutra je parlamentarna većina, slijede saborske rasprave, teme, idući tjedan Europsko vijeće posvećeno ekonomiji i migracijama, prema tome politička agenda itekako dinamična i intenzivna. Zadovoljni smo i rezultatima splitskoga HDZ-a na ovim izborima za 2 kotara koji su održani jučer, puno bolji rezultat nego prije nekoliko mjeseci, što je naravno dobar signal za gospodina Šutu i novo vodstvo gradskog odbora HDZ-a, te im u tom pogledu čestitamo. Zahvalili smo ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu na svim aktivnostima vezanim za veteranske centre, posjet Sinju, Imotskom, ti veteranski centri koji će biti već sada 2 rade, 2 će biti gotova vrlo skoro, 3 će se još izgraditi u sljedećih nekoliko godina, plus Lipih, bit će ih 8 diljem Hrvatske, odlična poveznica između branitelja Domovinskog rata i članstva Europske unije na najbolji i najmogući
konkretni način. Sugerira Apple-u što da radi, to ste isto primijetili, i pritišće DORH u vezi ministra Banožića. A o uredama da ne govorim. Dakle, to je hrvatska opozicija predvođena poglavicom na Pantovčaku. U tom kontekstu, dakle u takvom kontekstu, se pokriva i smeće u Zagrebu. Ajmo nabaciti sve ne teme, sve baciti na HDZ, ako možemo još na mene osobno, samo da ne govorimo o njihovoj sramoti i njihovim lošim potezima. To je kontekst, ne smijemo to zaboraviti. To se zbiva u istom medijsko-političkom prostoru. Evo. Njezina obrana potvrdila nam je da će vas možda predlagati kao svjedok. Pa ne znam, onaj koji je optužen može, ili mu se priprema optužnica, može sugerirati sve u svojoj obrani. Ko zna šta ćemo mi još sve čuti. I ono možda je zapravo prije dvije godine među tim porukama spominjala se jedno koje se spominje AP, danas sam kratko s AP, možda neću stići dogovoriti ono što očekujete od mene, otprilike tako se to interpretiralo u medijima. Ne znam uopće na što mislim. Dakle, u jeku afere sa vjetroelektranama također je bila objavljena jedna poruka koja se spominja AP, dakle, ali ne, bez nekog većeg konteksta. Pa sve ovo bez većeg konteksta, da pače da se ove poruke prenose ovako kako izvor od gospođice tamo i njene novine, koje inače briljantno, da čitaju poruku što u poruci piše, onda ne bi bila tema tri dana tko je AP, nego bi bilo što to piše u poruci gdje se spominje AP. Razumijete? Što piše poruci? To ste vidjeli, to onda ne moram prevoditi. Dobro, ali taj softver na kraju je država odlučila upotrebljavati. Odnosno, da? Kupljenje, plaćenje i tako dalje i tako dalje. Dobro, i što sad? Pa jel vi vidite tu ništa sporno? Ako vjerojatno, ako postoji nekakva baza podataka koji su neki projekti koji mogu biti iskorišteni za regionalni razvoj ili apsorpciju europskih fondova, možda ima neki smisao. Ja ne vidim ovdje da je problem. Ja ne vidim ovdje da je problem, prostite, ne vidim da je problem sadržaja, nego je problem cijene. I kvalitet? To ne znam. Jer i u vrijeme kad je ta priča po prvi put našla svoj put u javnosti, bilo je jasno da postoje neki bolji i jeftiniji proizvod. To ne znam. Ne znam, ko je taj ko to odlučio, ne. Imate li kao premijer? Imate li kao premijer nekakav mehanizam kad vam dođe neki ministar, gura neki projekt, kako li možete znati da je to neke poruke na radnje za budućnost? Ne možete to, ne možete to znati. Pa morate vjerovati ministrima, stavili ste ih. Što ćemo sada tražiti? SOU da radi provjeru ministara svaki dan i za svaku osobu koja dođe na sastanak. Pa to nije realno. Pa što je to bila nekakva policijska država? Ko to radi? Imamo vremena za to, resursa, s kojim razlogom ostalo? Da, smanjili ste